s čarobnim rikom odpreva viko noči. Nihilistička molitva. Nema pobjednika, samo se poraženi smjenjuju, nema utjehe, jer neutješni traže način da se osvete neutješnima, nema slobode, postoje samo različiti oblici ropstva, nema ljubavi, samo kanibalizam, ne postoji istina, postoji samo onaj koji izgovara laž, ne postoji dobar čovjek, postoji onaj koji nije imao priliku da ubije i tlači, Bog također ne postoji. Postoji pijanstvo, postoji droga, postoji seks, postoje zaklane životinje u raskladi vitrinama, postoje gradovi koji ne mijenjaju imena iako ih mi više ne poznajemo, postoji život koji ne znamo živjeti, postoje obećanja, želje, čežnje, zakletve, postoji tuga koja nas tjera na sve to. Na grobljima postoje klasne podjele, samo različiti oblici užasa.